Kako su predsjednici Njemačke i predsjednici vlada davali ostavke za benigne stvari? Imali ste nedavno primjer kancelara Austrije za sličnu stvar. Ono što je najgore, što ubija u pojam, slušati izjave i po navodnicima, navodno nesnalažljivost, nesnalaženje Andreja Plenkovića i njegovih ljudi. Kako na aferi software, podsjetit ću samo javnost, dakle nešto što smo trebali platiti svi mi, 4 milijuna kuna, platili smo 16 milijuna kuna. I čudimo se, evo, ne, ispitat ćemo detalje. Dogodi se afera HNB, premijer izađe, neće davati izjavu, jer problem je sofisticiran. Narod ga ne razumije. Gospodo, tu nema što biti sofisticiran. Informacijama, pa ni prema trećim osobama, a kamoli vrijednostnim papirima za svoj račun. I tu je točka. Rješenje ove afere je vrlo jednostavno. Ostavke na sve strane, bez obzira koliko su utemeljene na zakonu i na moguće sudske presude po pitanju radnih odnosa. Jer jedino tako šaljemo poruku da se ovo u hrvatskom društvu ne tolerira. Stopa tolerancije je nula. Nažalost, ova vlada, Andrej Plenković, to nikad neće napraviti, kao ni prethodne vlade, jer evo, njima su ti problemi presofisticirani. A rješenje za korupciju u Hrvatskoj, po kojoj smo nažalost vodeći, je također vrlo jednostavno. Jedan veliki reset hrvatskog društva, hrvatske države, ovi ljudi i ove politike Hrvatsku i hrvatski narod vode u propast i sa nastavkom ovakvih politika kojima svjedočimo u kontinuitetu 30 godina nestat ćemo i kao država i kao narod.